Pozdrav, ja sam Islav Neo Inspektor i danas na pregled imamo Mazdu 3 iz 2017. godine sa pređenih 103.000 km. Vozilo dolazi opremljeno 1.5 dizelskim motorom, te od važnije opreme možemo izdvojiti prednja ksenon svjetla, te prednja svjetla za maglu. Vozilo dolazi na 18-inčnim aluminijskim naplacima sa zimskim gumama. Stražnja stakla su tonirana, auto u dobrom stanju, imamo tek manja oštećenja, ugrebotine, ništa previše vidljivo. Sa stražnje strane možemo istaknuti stražnja svjetla u LED izvedbi, stražnje parkirne senzore te stražnju kameru za parkiranje. Lijeva strana vozila, imamo udubine manje na stražnjem blatobranu, manje oštećenja na vozačenju vratima. To je to što se tiče oštećenja. Vozilo smo pregledali i smiračem za debljinu laka, kako bismo utvrdili da li je vozilo bilo lakirano. Unutrašnjost izvedena u koži Alcantri, jako lijepo izgleda i dobro očuvana. Naslon za ruku stražnji. Sprijeda možemo izdvojiti sva četiri podizača na struju te elektro podesive i slopive retrovizore. Vozačevo i suvozačevo sjedalo su podesivi po visini. Bočnice su u dobrom stanju, naslon za ruku. Vozilo ćemo i upaliti. Vozilo uredno radi, nema nikakvih grešaka na instrument ploči. Od važnije opreme možemo izdvojiti kožni multifunkcionalni volan sa tempomatom, GPS navigaciju, dvozonsku automatsku klimu i grijanje sjedala. Vozilo također ima i senzor za kontrolu mrtvog kuta. Vozilo smo pregledali s našim dijagnostičkim uređajem te smo utvrdili da na vozilu nema nikakvih grešaka. Odličan gradski kompakt, jako male potrošnje, niski troškova održavanja. Ovaj automobil možete rezervirati na Neostarovoj stranici. Na njega vam nudimo 12 mjeseci jamstva, te ga je također moguće financirati putem leasinga. Očekujem vas na probnoj vožnji. Hvala i lijep pozdrav.